Pozdrav ljudi, u prethodnom tutorijalu sam odradio crteže za ovaj ormarić koji vidite na ekranu, a sada želim da odradim par rendera, to jest vizualizaciju, i za to ću koristiti plugin koji se naziva V-Ray, za koji ste vjerovatno čuli, ali neću renderovati u ovom modelu, odnosno u ovom failu, nego ću koristiti poseban fail koji sam ranije kreirao za specifično te namjene, dakle renderovanje ovako komada namještaja, nekih proizvoda i tako dalje. Ovdje ću selektovati svoje ove elemente, ići ću desni klik make group, onda idem Ctrl+C ili copy i onda ću otvoriti taj novi fail u kome samo imamo ovu jednu kockicu i nju ću zamijeniti sa ovim ormarićem. Ovdje ću kliknuti na koordinatni početak i ubaciti ormarić. Sad ovdje imamo ova tri neka pravougaonika, to su u stvari svjetla koja su ovaj takozvani rectangle light i oni emituju, prvo ovaj veliki emituje to neko opšte globalno osvjetljenje, a ova dva manja su, da kažem, specifično osvjetljenje ili ne znam kako da nazovem, ono daje ove neke sjenke po podu i malo dinamični efekt cijelom renderu. Sad, što se tiče V-Raya, njega kad instalirate dobijete ovih nekih ikonica kojima možete kontrolisati rezoluciju, odnosno podešavanja V-Raya, možete pokrenuti ovaj njihov frame buffer, odnosno taj prozor u kojem se renderuje. Možete dodavati svjetla, ovdje imaju različite vrste, možete podešavati neke materijale, ubacivati kao takozvane V-Ray proxije, odnosno modele koji se učitavaju sa neke eksterne lokacije zato što su previše komplikovani i tako dalje. Sad, prva stvar koju želim ovdje da uradim je da podesim rezoluciju. Ići ću dakle ovdje na ovaj takozvani asset editor i ići ću na zupčanik, to jest na settings. Idem onda ovdje u ovo render output i mogu ručno da ukucam novu rezoluciju ili ovdje da promijenim odnos strana te nove slike ili fotografije ili rendera. Ja ću izabrati 5/4 i za sad neka ostane ovo 1125x900 za svrhe tog nekog početnog testiranja, a kasnije ću to povećati. Sad, šta ovdje još imamo u ovom settingsu? Imamo ovo render podešavanje gdje možemo mijenjati između CPU i GPU, znači između procesora i grafičke kartice. Onda možemo koristiti ovaj takozvani interactive render, gdje ta grafička kartica, kako mi se pomjeramo u modelu, ona istovremeno renderuje i pokazuje nam promjene osvjetljenja, promjene materijala i tako dalje. Možemo imati ova brza podešavanja gdje pomoću pomjeranja ovog slidera low, medium, high na brz način možemo promijeniti kvalitet rendera. Onda imamo kameru gdje slično u fizičkoj kameri možemo da promijenimo ekspoziciju i sva ta podešavanja, white balance, depth of field i tako dalje. Onda imamo neka podešavanja za animaciju, međutim to je malo teže u SketchUpu odraditi, tako da se trenutno nećemo time baviti, to je naprednija opcija. Ovdje je na primjer zanimljivo ovo material override, ako želimo sve ove materijale da u nekoj početnoj fazi samo testiramo, odnosno da testiramo u suštini osvjetljenje, možemo sve materijale zamijeniti ovim jednim materijalom i ako uključimo ovo material override i onda će na primjer svi ovi materijali umjesto drveta i sivog i crnog i tako dalje, sve će biti to svjetlo sivo ili bijelo. Onda imamo ovdje ove dvije ikonice koje su također bitne, njima pristupamo materijalima koji se nalaze u modelu. Sada ovdje imamo sa desne strane ovu malu strelcu, a sa lijeve također još jednu. Ako kliknemo ovu lijevu imamo pristup toj biblioteci koja je već instalirana sa V-Rayom i ovdje iz ovog padajućeg menija materials možemo izabrati već te neke preinstalirane materijale. A ako idemo na ovu desnu strelcu na desnoj strani, za svaki od ovih materijala nam se otvaraju podešavanja. Ovdje imamo dakle diffuse mapu, refleksiju, refrakciju, providnost, imamo bump, ovaj displacement. Za sad se nećemo svime time baviti, nego ćemo samo koristiti ovu refleksiju i bump.
ali prije nego što počnem sa podešavanjem materijala, želim da podesim sam model i da promijenim neke stvari na njemu. Evo, na primjer, svi znamo da u suštini nije realno da ovako po 90 stepeni savršeno ništa se izvede, nego uvijek postoji malo zaobljenje na svim objektima u prirodi, tako da slično je i sa ovim ormarićem, tako da ćemo prvo otvoriti ovu gornju ploču i dati neko malo zaobljenje od 1 mm. Za to ću koristiti plugin koji se naziva Round Corner, i da biste instalirali inače pluginove morate ići ovdje na Window, Extension Manager, Install Extension i onda naći tamo gdje vam već postoje ti pluginovi koje ste skinuli ili sa Extension Warehouse ili sa sajta sketchucation.com. Ja ovdje imam sve te svoje pluginove koje koristim, neke stare verzije i tako dalje, tako da za sad neću to instalirati, ali uglavnom znači tako se to radi. Samo ću pokrenuti Round Corner i ovdje će se odmah prikazati da će od svih ovih ivica nastati neka deformacija, nešto. Sada šta će to biti zavisi od nas. Ovdje imamo dvije komande koje kontrolišemo, Offset i Segments. Offset je trenutno ovdje u nekim inčima, tako da ću ja prvo promijeniti jedinice. Da bih promijenio jedinice, naravno idem ovdje na Window Model Info, to sam već ranije pokazivao, idem na Units i ovdje ću iz inča se prebaciti na primjer u centimetre. Onda ću ovdje ići na ovo 0.1, mislim to mi odgovara, tako da sada neću kucati 0.2, nego ću ostaviti to 0.1, i broj segmenata mi također odgovara, jer kada budemo renderovali to će biti vjerovatno iz ove neke malo udaljene pozicije, tako da mi više od 3 segmenta i nije potrebno, i samo ću kliknuti Enter. Onda će sve ove ivice ovako biti zaobljene, i da bih vam pokazao što se u stvari desilo, ovdje ću uključiti skrivenu geometriju koju možete ići na View i Hidden Geometry ili dodati svoju prečicu koja je kod mene slovo G, i onda imam pristup, odnosno mogućnost da vidim ove skrivene linije. Ovdje imamo 1, 2, 3 segmenta i visina, odnosno radius je 0.1, što možete vidjeti ovdje u donjem desnom uglu, 0.1. Sad idemo dalje. Ovdje ćemo na ovim pločama sa strane samo koristiti ove dvije ivice i ponovo idemo na Round Corner, Enter. Onda idemo za ovu gornju, kod nje možemo na primjer ovu i ovu, pa ponovo Round Corner, Enter. Onda idemo dole i sve ćemo selektovati, pa idemo Round Corner, Enter. I bilo bi pametno prije nego što krenete sa svim ovim round cornerima da uradite jedan save, jer je ovo u suštini jedna destruktivna operacija i kasnije je vrlo teško raditi sa modelom kada postoje ovako zaobljenje na ivicama. Ovdje ću uzeti ovu ručku i od nje ću također napraviti 0.1. Od svih ovih segmenata koji su trenutno ovako slijepljeni neću moći mnogo da uradim bez prethodnog čišćenja. Dakle, prvo je potrebno da sve ove viška linije očistim, jer će se pojaviti greške, o tome ne bih sada detaljno, ali vjerujte mi da će tako desiti. Potrebno je da sve ove ravni koje imate unutar neke geometrije pobrišete, a to ćete najlakše uraditi tako što ćete pobrisati sve ove linije sa strane. I ovdje i onda možemo trostruki klik i Ctrl držim, trostruki klik i ponovo idem na Round Edges, 0.1.3, Enter. Ova operacija nekad traje malo duže jer SketchUp nije baš najbrži program za 3D modelovanje. Sad šta mi još ostaje ovdje, da na primjer sve ove noge eksplodiram i grupišem, Explode,
i onda ću ovo počistiti. Sada, pošto je ovo crno, ja baš i ne vidim gdje mi se nalaze ove ivice i onda ću kliknuti na ovo monohrom dugme i onda mogu malo lakše da uočim gdje sve postoje ove ivice koje moram da obrišem. I idem do sljedeće noge i još jedna, 1, 2, 3 i ovdje ću obrisati to i sada mogu da uradim round corner. Međutim, ono meni javlja da će ovdje se desiti neka greška, tako da ću prvo selektovati samo ove spoljne, spoljne ove površine i onda dodati unutarnje ove ivice i onda idemo round corner, enter. I još je ostalo da na ovim gumenim nožicama uradimo zaobljenje i to bi bilo to što se tiče round cornera. Sljedeća stvar koju je potrebno namjestiti su materijali. Idemo ponovo ovdje na ovaj asset editor i ovdje biramo materijale. Sada, ako želimo sa ekrana direktno da izaberemo materijal koji ćemo da mijenjamo, odnosno podešavamo, idemo na B, Paint Bucket, držimo Alt i ova pipeta se aktivira i onda, na primjer, izaberemo drvo. I ovdje ćemo imati to drvo izabrano i onda možemo, na primjer, da otvorimo refleksiju i ovdje, pošto je ono već podešeno ranije iz mojih materijala, ne moram ništa da diram. Dakle, bilo bi poželjno samo ovaj ovdje slider da pomjerite otprilike tu i da je, ja obično stavljam ovaj glossiness oko 0.65. Sad, što se tiče sive boje, da vidimo kod nje, refleksija ne postoji, uradit ću isto to, pomjeriti ovaj reflection color otprilike negdje tu do sredine i staviti glossiness na oko 0.65. Za ovu crnu boju kod nje želim da bude onako malo mat, tako da neću ići skroz do sredine, nego možda oko trećine i ovdje ću staviti oko 0.4 i onda će to otprilike izgledati kao na ovoj testnoj sceni, koju također možete promijeniti ako ovdje idete na ove 3 tačke i onda birate, na primjer, fabric, floor, ground ili ne znam nije šta već želite, ali ja ću zadržati ovo generic. Da vidimo, ako idemo nazad iz komponente, šta je sljedeće, podešavanje rezolucije. Ovdje smo dakle stavili 5/4, međutim i dalje mi se nije prikazalo u stvari kako će to izgledati na ekranu. Da vidimo, ako pokušamo 1/1, malo smo bili zaštopali, idemo ponovo 5/4 i sada ove crne trake sa desne i sa lijeve strane nam označavaju dio ekrana koji neće biti u renderu, nego će biti zatamljen i možemo pokrenuti prvi ovaj testni render. Samo ćemo namjestiti scenu prvo, hajde idemo zoom extends i onda ćemo malo odzoomirati ovako i namjestiti u sredinu i ovdje idemo desni klik update i onda render. I evo kako otprilike izgleda kad se pokrene ta neka testna scena. Ovdje imamo kao ovo malo šumovitu ovaj prikaz koji je kao početni i onda se pojavljuju ovi baketi koji čiste sliku i u suštini dovršavaju je. Vidimo ovdje na početku da ona refleksija koju smo dodali ovim sivim elementima zaista radi svoju svrhu i ovdje imamo na vrhu kao ove neke bijele refleksije od pozadine, a ako zaustavimo ovaj render i malo se približimo, vjerovatno ćemo primijetiti refleksiju i na ovim ostalim materijalima. Ponovo ću pokrenuti jedan testni render i sada možemo otprilike da vidimo i zašto su bitni oni round corneri koji sam radio na početku, jer da nisam njih stavio ovdje po ovoj ivici se uopšte ne bi primijetila refleksija, također ni po ovim ovdje svim ivicama.
i zbog toga je uvijek bitno na početku ovako neke stvari odraditi te neke sitne detalje operacije jer mnogo dodaju na realizmu same fotografije. Sad, pošto su ove neke scene onako bez ikakve poente, potrebno je to malo više obratiti pažnju da zaista prikazuju bitne elemente tog nekog komada koji renderujete ili arhitekture interijera, bilo šta, dakle ne možemo samo onako generički samo izbaciti par scena. Samo jedna stvar koju možda želim ovdje da dodam ovom materijalu drveta da ne izgleda ovako glatko je takozvana bump mapa, tako da ću ovo zaustaviti ovaj render. I također ovo drvo mi nekako izgleda previše mutno, što se u suštini dešava zbog toga što je tekstura previše krupna i onda mogu ovdje ići na B, držim Alt na tastaturi, izaberem drvo, ovdje idem na Edit i smanjit ću veličinu na nekih 75 ili možda čak i 60, Enter, i onda će to drvo onako malo da se zgusne i da izgleda malo realnije, a ne ovako razvodnjeno. Idemo dakle ovdje stop i drvo ćemo ponovo promijeniti pomoću ovog asset editora i ovdje idemo na bump mapu. Prvo ćemo je uključiti na ovaj ovdje slider i onda idemo na ovo ovdje, ovaj kvadratić gdje piše texture slot, lijevi klik, bitmap i potrebno je naći mapu za to drvo. Ovo drvo je dakle wood, walnut, pinnacle i onda moram naći to isto sa bump mapom. Evo ga B, što znači bump. U slučaju da nemate tu mapu već kreiranu, šta možete na brzaka da odradite kako biste napravili kao neku vrstu bump mape, možete ovdje da povežete na primjer Photoshop kao program za editovanje ovih tekstura. Znači idete ovdje na Window, idete na Preferences, idete na Applications i ovdje izaberete Default Image Editor i nađete na primjer na disku C, samo da vidim, Adobe Photoshop i izaberete Photoshop, dakle birate ovu exe aplikaciju pomoću koje ćete onda u svakom ovom Material editoru klikom na ovo dugme Edit Texture Image in External Editor uvijek otvoriti Photoshop. Samo ću sačekati par sekundi. Kod mene su dva monitora, tako da moram to da privučem. Moram da privučem na prvi monitor. I onda šta radim? Dakle, da bih kreirao bump mapu, idem Ctrl U, što znači ovaj Hue Saturation podešavanje. Ovdje ću ići Saturation do kraja, da izbacim sve boje, idem OK, idem Ctrl L za Levels i onda ću ovdje ovo otprilike gurnuti tu, a ove bijele ću gurnuti dotle, tako da smo dobili ovu kao neku crno-bijelu sliku gdje će nam sve što je crno u suštini biti, ja mislim, udubljenje, mada nisam siguran. U svakom slučaju imam opciju Invert Texture kasnije u V-Rayu, tako da i ako pogriješimo, lako nam je da crno napravimo bijelo, a bijelo u crno. I onda ćemo ovdje samo OK i idemo Ctrl Shift S za save i posle izaberemo lokaciju na kojoj ćemo sačuvati. Sad, ja ovo neću sačuvati jer već imam kreiranu mapu. Dakle, idem ovdje Asset Editor, idem na Bump i izaberem ovdje file koji se nalazi u teksture wood, walnut, pinnacle, B, open. I onda kliknem ovo dugme up da se vratim nazad u gornji nivo podešavanja materijala i vidite da ovo izgleda vrlo grubo, jer ako na primjer uzmem neki wall close-up, izgleda vrlo ovako, pa kao što već rekao, gruba. Želim manji ovaj bump da imam, pa ću staviti 0,02 ili recimo 1. 1 već postaje onako nevidljivo. Obično je potrebno taj bump smanjiti skroz onako do te neke druge decimale, 0,01, 2, 3, eventualno 5,
Evo da stavimo 2 i da uradimo neki test. Ponovo test render. Sad ako na primjer kliknemo na ovo follow mouse, možemo također da vodimo ove kvadratiće kuda želimo i da neke dijelove ove slike ili rendera prvo iščistimo i vidimo tačno šta će ispasti. Tako da što se tiče ovog bumpa, mislim da je ok, da ne treba više. Za sad ću sa time da završim. Idemo ovdje stop i sada ću samo da podesim scene koje ću da koristim. Prva bi bila vjerovatno ovako frontalno, dakle idem ponovo zoom ekstenciju, onda ću samo da to odzoomiram. Međutim, na primjer, ako želim baš onako skroz 100% upravno da idem na ovaj ormarić, kreirat ću kao neki pomoćni ovaj pravogaonik. Idem desni klik, align view i kamera će se postaviti potpuno upravno, odnosno po 90 stepeni u odnosu na ovaj pravogaonik. Imat ću ove vertikale desno i lijevo sasvim uspravne. Ovo će biti potpuno horizontalno i onda samo mogu da odzoomiram i imat ću svoj ormarić potpuno horizontalno postavljen na slici. Onda mogu ovdje da idem update i dodat ću na primjer još par scena, nekih da kažem karakterističnih elemenata ovog ormarića. To su ove izbočine na vratima. Mogu da napravim na primjer scenu koja izgleda ovako i još jednu za ove ručke jer su one neki bitan element i ovdje ću dodati add. Sad jedna od stvari koju mogu još da doradim, hajde da uradimo prvo neki test render ove frontalne. Idemo ponovo render. Evo ga, završio je ovaj render. Sad ono što možemo da uradimo ovdje ili da primijetimo je ovaj padajući tab ovdje gdje piše Effect Result, RGB, Alpha, Material ID, Color i tako dalje. Ovdje u suštini imamo brojne ove layere iz kojeg se sastoji ovaj render, tako da svaki od ovih layera kasnije možemo koristiti u Photoshopu ako želimo da napravimo neke izmjene na ovoj krajnjoj fotografiji. Tako da samo sam želio to da pokažem. Ako želimo da dodamo još neki od ovih layera u završni render, možemo ovdje dodati ove render elemente. Samo je potrebno da ovdje kliknemo desni na ove layere i da dodamo na primjer još neki od ovih koji nam je potreban. Sada, pošto tu postoji veliki broj njih, neću se time trenutno baviti, ali eto da znate na koji način se dodaje na primjer ovaj Material ID koji na primjer za svaki materijal dodjeljuje ovakvu jednu uniformnu boju koju kasnije lakše možemo selektovati u Photoshopu i mijenjati ton te boje ili svjetlinu ili tako dalje. Sada ovdje ćemo ići ponovo na RGB Color za ovaj konačni render. Međutim, ja i nisam nešto pretjerano zadovoljan sa ovom slikom, tako da ću dodati još nekih elemenata. Možda ću promijeniti boju pozadine, dodati neki zid iza ovdje elemenata na sam ormarić, tako da se vidi u suštini koja je njegova funkcija. Ovdje ću iznad dodati TV i kada završim sve te radnje odradit ću još jedan render i pokazati šta sam na kraju napravio. Sada ću da pauziram. Sad ovo je nova scena koju sam napravio, da pokažem na brzaka šta se tu dešava. Ovdje imamo iza jedan zid, imamo dole neki pod koji smo obojili sa ovim parketom koji ranije imam teksturu. Ovdje sam dodao ovu lajsnu, gore TV i ovdje par uređaja na ovu policu i malo sam dotirao ovu scenu. I sada da vidimo kada pokrenemo novi testni render šta će se desiti. Ajde, ovaj put mogu da isprobam ovo render interaktiv, čisto da vam pokažem na koji način to funkcioniše. Dakle, kliknuo sam tu i nakon par sekundi, ja se nadam, će se pokrenuti
Evo ga, upravo se pokreće taj novi render. I zašto sam izabrao ovo neko tamnije okruženje ovaj put, jer ne želim nekako da istaknem ova vrata i smatram da je to glavna neka karakteristika ovog komada namještaja. I sada recimo kako funkcioniše ovaj render interaktiv. Ako idem da promijenim boju ove pozadine, dakle nju sam već selektovao i idem ovdje background i izaberem diffuse, kliknem lijevi klik. Sada ako ja na primjer pomjeram neki od ovih slajdera, ajde recimo ovo G od 1.4.1, idem malo u zeleniju nijansu, odmah primjećujete da se ovdje ta izmjena dešava. Ako još povećavam, još postoji uočljivije, međutim vraću ponovo na 1.4.1 enter i automatski imamo ovdje pregled u tom viewportu. Sada kada želim da zaustavim to, ili recimo ako rotiram ovu scenu iza, ovdje se nakon sekund dva ponovo i ovaj novi render rotira. Ako zoomiram u neki dio modela, i u ovom prozoru rendera će se također to desiti. I u suštini je to funkcija ovog render interactive moda, da možete na brzaka da primijetite sve izmjene na samom renderu. Zaustavit ću ovaj interaktiv, vratit ću scenu na početak, ugasit ću ovaj asset editor i pokrenuti ovo je dakle ono staro, a ovdje nam je novo i idem gore na render. Dok se odvija ovo renderovanje, mogu da vam pokažem i neka brza podešavanja koja možete da napravite ukoliko smatrate da je slika previše svijetla, tamna, da vam se ne sviđa ton ili tako nešto. Dakle, umjesto da otvarate Photoshop ili neki eksterni editor, ovdje imate mogućnost da kliknete na ovo Show Corrections Control i onda imate ovdje ova brojna podešavanja, Exposure, White Balance, Hue Saturation, Color Balance, Levels, Curve i tako dalje. Ako odemo na primjer na ovo Exposure, prvo je potrebno naravno da ga uključimo i onda pomjeranjem ovog slajdera na lijevo ćemo imati tamniju sliku, na desno nešto svjetliju, a ovaj Highlight Burn će za sve te neke izrazito svijetle oblasti, na primjer kao što se ovdje sada desilo, da smanji nekako tu izgorjelost ako smanjimo Highlight Burn. Međutim, ova slika izgleda malo loše, tako da ćemo ići ovdje Options, Reset i samo ćemo povećati malo Exposure i smatram da je to sasvim dovoljno. Dakle, ovo je bez podešavanja ekspozicije, ovo je sa podešavanjem. Zatim šta još možemo, White Balance, ako želimo na primjer da imamo neki malo hladniji, odnosno topliji ton slici, onda pomjeramo u desno, ako želimo hladniji pomjeramo u lijevo. Ovo ću vratiti nazad na Reset i isključit ću. Hue Saturation, ako želimo na primjer malo da istaknemo ovu boju, možemo da to uključimo i onda Saturation da malo pojačamo, da vidimo šta je razlika. Isključeno, uključeno. Kad je uključeno malo je živahnije, to možda ću samo malo smanjiti. Ajde na primjer još i Curve, ako kliknemo na ovu početnu tačku i onda pomjeramo nagore ili ovu gornju također, onda primjećujemo da se taj ton pomalo mijenja. Sad nisam baš ekspert što se ovog podešavanja tiče, više idem onako vizuelno, tako da možete sa tim da eksperimentišete i da vidite kakve rezultate dobijate, ali dakle imate ovdje lagan neki pristup. Trenutno da vidimo da li dobijamo išta bolje ako koristimo Curve.
Pa ne bih rekao da ima neki raskid, tako da ću ovo vratiti na reset i isključiti i sačekat ću kraj ovog rendera. I evo ga, render je završio. Ako na primjer sada zoomiramo neki dio ovdje ovog rendera i izaberem RGB color, primijetit ćete možda da se ovdje pojavljuje kao malo noiza ili nečistoća. To je zato što imam uključen ovaj takozvani denoiser i on sve te nečistoće onako izgladi i čini se da slika izgleda perfektno. Međutim, to nekada može i da pretjera i da izgleda neprirodno, tako da se ja obično držim ovog RGB-a i nastojim da render ovaj originalni izrenderiram u što većem kvalitetu. Ovo sada možemo da sačuvamo zajedno sa svim ovim layerima, tako što idemo ovdje na save, držimo i izaberemo save all image channels, znači sa svim tim kanalima. I izaberemo na primjer desktop, napravimo novi folder 01, save. I sada ako želimo da napravimo, na primjer promijenimo boju ovog zida ili nešto drugo, to možemo da sačuvamo kao sljedeću verziju ili se jednostavno možemo okrenuti renderovanjem sljedeće scene, što ću ja da učinim. Ajde samo kratko da pokažem jedan trik. Ovdje sam u Photoshopu bacio ovaj originalni render, a sada ću da ubacim ovo Material ID. Kada ubacim taj layer iznad ove originalne slike, njega mogu koristiti za brzo selektovanje, na primjer ovog poda. I onda ću ovdje isključiti ovaj pomoćni layer i samo ću ovdje dodati još jedan za mijenjanje, na primjer levelsa. Levels. Evo ga. I ako želim ovaj pod da bude nešto tamnija nijansa, jer mi ova nekako smeđa previše svjetla, želim baš da bude tamna, mogu da pomjerim ovaj slider u desno i na taj način samo da izmijenim ovaj ton poda. Ili na primjer ako želim boju zida, ponovo ću selektovati ovaj ovdje layer, selektovat ću zid i ponovo ću selektovati layer 0 i dodati novi adjustment layer za hue saturation. I ovdje pomjeranjem ovog hue-a lijevo desno mogu da mijenjam boju ovog pozadinskog zida. Ako želim da to bude neka ovako zelenkasta, mogu ovako da stavim na -18, -15. Ako želim da bude zasićenija ili tamnija, ovako bez boje, i to mogu da promijenim da bude svjetlija, da bude tamnija. Ovo ću 0 i ovo 0, odgovara mi ovako neka zelenkasta nijansa i to bi u suštini mogao biti finalni render. Mogu ovdje da dodam još neki levels ili curves i da još malo oko toga vidim šta bih mogao da uradim i to bi u suštini bilo to. Sljedeće ostale scene možete da vidite na mom Instagramu Moravac Design. To bi bilo sve za sada, pozdrav.